što se tiče politike plaća, evo vam sada jedan eklatantan primjer. Vrlo često znamo govoriti o tome da je teže, za razliku od privatnog sektora, da je u javnom sektoru teže mjeriti i pratiti učinkovitost. Imamo sad vrlo jasnu situaciju. Politika na visokoj razini se treba dogovoriti i donijeti odluke strateške po pitanju iskoristivosti ovih fondova. Ključne odrednice investicije, privatne javne i reforme. Koja područja, na koji način, to je ona strateška odrednica za Republiku Hrvatsku. Međutim, to treba sprovesti u djelo. E, tu je onda ta upravo državna javna administracija. I tu se onda može puno jednostavnije i jasnije pratiti efekti i učinci i na neki način valorizirati rad i vrednovati napredak u odnosu na neke druge stvari. Što tiče zdravstva... Molim? To 4 godine nemamo, iako i svakom programu... Pa mi nemamo to 20 i nešto godina, ako ćemo iskreno. To nije pitanje 4 godine mandata, ne da sad mi nešto, na neki način, neku izliku radimo, ali opet govorim, za nekakvu vrstu takve dogovora, dakle, treba malo širi konsenzus. I sami znate dobro i kako smo i na koji način fokusirali našu raspravu zadnjih puta, kad su bio štrajk, i kako i na koji način se dijalog kao takav vodio. Što se tiče zdravstva, teže ili lakše biti, ja se ne znam od ovoga. Znači, što se tiče zdravstva, situacija je... Dug je ukupni, to sam ono zadnje podatke koje sam govorio, da segnu tu razinu ukupno od gotovo 10 milijardi. Mi smo prije ljeta, pa dospjelo je preko 4. Međutim, ono što smo govorili prije ovoga, ne znam ili 4 dospjelo, provjerit ću, pardon, povlačim samo to da ne bi bilo ovoga krivo svačeno. Ono što je važno, mi ne gledamo baš na taj način, gledamo one ukupne ovoga dane dospjeća. Prije ljeta, odnosno početku ljeta, ali prije one ljetne stanke, napravili smo jednu vrstu injekcije i isto tako smo se dogovorili da ćemo na jesen, kad budu poznatije projekcije, otvoriti dijalog. Tako da evo, u sindikate očekujemo i te razgovore tijekom mjeseca. Koliko ste spremni na razgovore? To ćete čuti u rebalansu. To ćete čuti u rebalansu. Pa danas su bile smjernice vjerojatno već znam. Znam, da. Opet isti iznos, više ili manje? Injekcija koju ljetos će biti za zdravstvo? Moram ja imati ipak i nekakve pregovaračke ovoga alate. Dužno poštovanje prema vašim pitanjima i interesu. Svaka čast i hvala vam na tome.